Dragi slušatelji, lijepo vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Susret. A pozdravljamo i gosta u našem studiju, to je fra Tomislav Pervan. Hvaljen Isusi Marija. Uvijek Isusi Marija, pozdrav svima. Fra Tomislav Pervan vam je, pretpostavljam, svima dobro poznat, pa i kao naš suradnik, ali i kao dugogodišnji Franjevac Hercegovačke Franjevačke provincije, sada uglavnom u službi ispovjednika u Međugorju i duhovnika časnih sestara u samostanu Rane Svetoga Franje u Miletini župa Međugorje, ali on je bivši međugorski župnik, bivši provincijski vikar i bivši provincijal, pa zna da puno o ovoj provinciji, prati sva događanja, sudjeluje u puno različitih medija, možemo tako kazati, puno piše, puno je knjiga napisao, on je doktor znanosti, sve te njegove knjige su opet razumljive i jednostavne i evo preporučujemo čitanje. No ono o čemu večeras želimo u emisiji Susret govoriti jeste nota Kraljica mira, dikasterija za nauk vjere o duhovnom iskustvu vezanom za Međugorje. Fra Tomislave, evo uskoro će mjesec dana otkako je objavljena ta nota, odobrio je Papa Franjo, pa što možete reći? Dakle, ja bih rekao, to je jedan iskorak u Vatikanu odnosu na Međugorje. Međugorje je faktički s time dobilo na, ono je revalorizirano, ono je dobilo na vrijednosti, na važnost, na značenju. Ono je postalo, tako reći, priznato u crkvi kao mjesto duhovnosti, kao mjesto molitve, kao mjesto pobožnosti, kao mjesto dubokih životnih promjena i obraćanja. Ta nota kaže da je Međugorje također mjesto gdje su mnogi dobili svoje duhovno zvanje, poziv, da je to mjesto gdje su mnogi ljudi, mnoge osobe izliječene, tako isto i mnogi brakovi su tu spašeni. Jednom riječi, Međugorje je jedan duhovni pokret koji već traje u crkvi 40 godina i ovo je, tako reći, jedno priznanje onoga što smo mi već radili 40 godina, a što je bilo negdje pod nekom dvojvom, nekom sumnjom, što je bilo uvijek, tako je bio kod nas osjećaj, što je, to je bio jedan osjećaj jedne nesigurnosti, pa crkva, pa biskup mjesni to niječe, on negira, pa on je protiv toga, pa onda on to sporava, pa onda mnogi biskupi i u Hrvatskoj, tako isto i BH i u svijetu su bili protiv Međugorja, zapravo nisu nikada došli tu da bi se tu dokazali, odnosno da bi tu pokazali svoju lojalnost ili svoju odanost Međugorju. Tako to je bilo negdje na margini, na rubu događanja, a zapravo je bilo u centru, u središtu crkve. I zbog toga bih rekao, ova nota jest revalorizacija, ona je osnaživanje, ona je, tako reći, ovjerovljenje Međugorja u crkvi. Međugorje je dobilo time kredit u crkvi, ono je postalo legalno, ono je postalo priznato, ono je postalo zakonito, tako reći. Jer ta nota koju je izdao dikasterij sada prije mjesec dana oslanja se na onaj dokument koji je izdao sadašnji prefekt za kongregaciju za nauk vjere, odnosno dikasterij za nauk vjere, što je izdao u svibnju. Taj dokument o kazanjima ima 6 točaka. Prva točka je nihil obstat, to je vrhunac priznanja, dakle nema nikakve zapreke, nema nikakve smetnje da se tamo ide, da se tamo da se moli. I zadnja točka, 6. točka jeste da je jasno da to nema, da to nije naravno. Ja mislim da su mnogi htjeli da se Međugorje proglasi upravo to. Tu ništa nema nadnaravno, tu ništa nije neobično, tu ništa nije mimo normalnoga. Zapravo, to su mnogi priželjkivali, ali ipak na koncu konca crkva rekla ono nihil obstat, nema zapreke, dakle nema nikakve smetnje, hodite u Međugorje, molite se i na koncu konca danas vidimo tu, pa i dan danas, danas je ovaj ponedjeljak, imate tu mnoštvo svećenika koji su bili vani u ispovjedaonicama, pored crkve i prije i poslije mise, za vrijeme mise, tako isto i tamo hrvatske ispovjedaonice, jednom riječju. Iako su tu svakim danom na oltaru,
toliki svećenici koji slave misu i ovdje, ja bih rekao, kad čovjek dolazi to vozilom, ja se vozim vozilom to u redovito u svjedalnicu, odnosno u župu, kad čovjek vidi tolike ljude, tolike hodočasnike, pa to je jedan pčelinjak, to je jedan mravinjak, to je jednostavno, ne znaš odakle te ljudi dolaze i odakle su sve došli u Međugorje. Ja sinoć sam išao iz crkve, u dvorištu susreće neke hodočasnike, pitam ih odakle su, vidim, nisu naši, tamo na putu su, kada iz Portorika, pa Portoriko. Koji jezik govorite, kada je španjolski i engleski. Dakle, to je, dakle, jednostavno, ili Kolumbija, ili Južna Amerika, ili Filipini, ili ne znam, Korejci, pa to je nevjerojatno. Dakle, to je taj Ebreka Bon, Bon koji je doživio, koji je se dogodio u crkvi nakon sabora, nakon koncila, jedna snažna duhovna obnova. I ono što se sada čini da bi mogao biti put Međugorja, odnosno stanje Međugorja, ispovjedaonica i molitveno mjesto, zaista je se kao takvo nekako isprofiliralo i potvrđuje, slažete li se? Dakle, ovaj dokument iz svibnja ove godine, on uopće ne govori o tome je li ili nije li naravno. On to isključuje, on to zaobilazi na neki način, ali ipak s time nihil obstat priznaje silne plodove Međugorja. Tamo kad se uzme taj dokument nihil obstat prije mjesec dana, on nabraja ondje 10 stranica međugorske poruke. I te poruke je svrstao, neko je to češljao pošteno i pročešljao te poruke iz Međugorja i ovaj na koncu ovaj dokument je sve te poruke svrstao pod 14 podnaslova. 14 podnaslova koji su tematski obrađeni, koji se mogu obraditi tematski, bilo na oltaru sa kao propovjedi, bilo kao predavanja u župi ili za bilo koji uzrast. Jednom riječi, te poruke koje su tu nabrojene, pa ili navodne poruke, ja se pitam odakle te poruke. Koji ih je napisao, koji ih je dao, koji ih je izmislio na koncu konca. Pa ja sam tu bio od prvih dana u Međugorju, od lipnja 81. godine. Dolazio sam sa Humca, redovito sa novacima u Međugorje, dolazio sam tu kao ispovjedniku sa Humca, a onda od druge godine došao sam u kolovozu kao župnik u Međugorje i to bio punih 6 godina, pa znam, to sam pratio sve od početka do danas u Međugorju i mogu reći ti vidioci, dakle nisu lažovi, nisu prevaranti, nisu oni koji prave neke finte, ne, oni su bili tako bezazljeni u početku, bili su tako jednostavno jednostavni, ali oni su u tom času, mislim, onda na Ivandan, godine 21. oni su bili katapultirani iz svojih života, iz svoje normale. Ja bih to usporedio, ajmo reći, s početcima kršćanstva. Pa znamo da Isus Krist pojavio se kao Bog čovjek na ovoj zemlji. Znamo da se računa i vrijeme prije Krista i poslije Krista. On je ta razdjelnica. Onda je uzeo tih 12 apostola koji su bili s njime redovito 2-3 godine. On ih je učio, on ih podučavao, oni su njegova duhovna djeca. Ali ipak, kad je došlo, kad je bilo gusto ono, Getsemaniju, kada se oni ga svi ostali više pobjegoše. Veliki petak, njih nema tu, osim Ivana i Marije gore pod križem, tako je još par žena. Ali nakon uskrsnuća, kad se on njima ukazao, dakle, ukazanja su bila prijelomna. Nakon ukazanja oni su drugi ljudi. No, imamo tu jasnu prije i poslije. Prije ukazanja i poslije gospodine ukazanja i poslije njegove ukazanja. Nakon ukazanja oni su drugi ljudi. Pogotovo nakon duhova. Oni su nove osobe. Zašto? Dogodio se prevrat o njima. Dogodilo se nešto silno, čudno, neobično i na koncu oni su bili onda neustrašivi i prošli su svijetom. Tako isto je Pavao, uzmimo Pavla, prije Damaska i poslije Damaska. Prije Damaska on je bio progonitelj crkve, sam kada je progonio crkvu, sam kada je bio jednostavno nedonošće, ali onda kad je gospodin život za njegov zahvatio, kad ga je zahvatio, kad je pao to vreći s konja, kad je slijepio, i onda kad ga je Ananija krstio, onda je progledao. Pale su mu kada se tamo saučio ljuske. I onda je on postao novi čovjek. Dakle, prije i poslije. To možemo reći i za Augustina, i za Svetog Franju, i za Ignacija, i za Charles de Foucaulta. Svi sveci imali su taj svoj Damask.
taj svoj usjek. Tako isto uzmem, na primjer, ovaj Meksiko, Guadalupe u Meksiku. Guadalupe dogodilo se 1531. godine, kada je bila nemoguća misija među Aztecima, među domorodcima u Meksiku. Jedan put Marija se ukazuje ome Juan Diego i na koncu prave malu kapelicu. Ona, tu je ta njezina slika, tako reći ikona koja nije rukotvorena, i ta slika je bila povodom da je cijeli narod postao hršćanski. Prihvatio Isusa Hrista i evanđelje Isusa Hrista. Zašto? Na osnovu kazanja Marijinih. To imamo također i ovaj sa Medeljicom, pa onda sa La Saletom, pa Lourdes, pa Fatima, pa i Međugorje, ja bih rekao. Dakle, ima svoje prije i poslije. Šta je bilo Međugorje prije ukazanja? Ništa. Bijaković, ništa. Bilo malo selo, bilo malo, ovaj, gdje si imao duvanište, gdje si imao nešto malo loze, nešto malo, ovaj, nešto malo kukurizišta i ništa više. Gdje su ljudi radili ovaj, tako, mučili se, znojili se i na koncu, nakon ukazanja, imamo zaokret. Reće mnogi da novac je, na novac ide uz to. To je normalno, ali, ovaj, ali taj duhovni preporod u ljudima ili vidiocima. Pa ja znam ih od prvi dana, tu kad sam bio s njima već ovaj, na Petrodan ovaj, i prvoga srpnja, godine, karim, kad vidim dakle, njih onda i ovaj, njihovu neustrašivost, njihovu jednostavno smjelost, pa njihova spremnost čak poći u smrt onda ono vrijeme. To je bila smjelost, jer nisu progonili i milicija, i policija, i vodili liječnicima, vodili ih Mostar, vodili ih Murtar, što su prijatelji im ovi, prijatelji Čači, Vićenu, da su mu uzeti putovnicu i sve ostalo. Jednu riječ, oni su bili neustrašivi. Radite što hoćete, mi vidimo Gospu. E, odakle im ta svijest, mi vidimo. I snaga? I snaga, dakle, svijest, dakle, i ova, i pa, da je to bila neka finta, da je to bila neka izmišljotina. Prije nekoj mjesec dana, on bi rekli, idemo igrati nogometa. Ma povukli bi se već puno ranije. Pa nakon jedno tih, po jedno. Nakon tih maltretiranja, nakon tih šikaniranja, jer shvatimo jedno, 4. srpnja one godine, nakon ukazanja, 10 dana nakon ukazanja, bio je taj neki dan borca. I to na sutjesci, u tjentištu, to je došla partija i tu onda udarili i svi mogućih ovaj, zvučnika i, ovaj, i svi mogućih truba i medija protiv Međugorja, protiv Gazelja, protiv Fratara, protiv ovaj, Ustaša i svi ostali mogući, dakle, nacionalista. Dila se država protiv Međugorja. I ovaj, a opet na koncu konca nisu mogli ništa činiti, nisu mogli. Pa ja znam, dakle, ja sam išao na često s novacima, sa Humca, mladi fratri. Mi smo išli pješice tjedan, možda jedan put, ovaj, to je bilo ljeti iza ručka, jedan, pola, dva. Pođeš u Šabitu, po onoj vrućini, to je ipak srpanj, kolovoz, po vrućini ideš, ovaj, nemaš boce vode uza se. Već tu miletini mi smo uzeli možda kantu vode, pa onda malo je soli, popij vodu i onda ideš dalje ovaj, na brdo kazanja. Dakle, kad vidim, dakle, te dane i onda ondašnje one hodočasnike i, ovaj, i gore molitve na brdu ukazanja, pa to je bilo čudo Božje. Pogotovo tu kada je Frajozo uveo misu večernju u 6 sati, onda kad smo mi bili oko crkve ispovjednici na ledini, Jozo govori, ono, ja bih rekao, proročki govori zanosno, muževno, biblijski, to dosta se biblijski, one, imao je dara. I ovaj, da je, znao je tempirati ovaj svoje propovjedi. I ovaj, kad sam doživio one, tu ispovjed na ledini, pa vidim ja tu, ljudi moji, dolaze osobe koje nisu bile na ispovjedi već 20-30 godina, tu su grijesi, tu je, mi znamo šta je bilo u komunizmu, za nje je bio abortus, kao izvadi zub. Kad ljudi dolaze s teretima i na koncu se ispovjedaju i odlaze rasterećeni. Ja sam to vidio. Ovdje se ruši Sotona, njegovo kraljevstvo se ruši ovdje u Međugorju. Ovo je Božje djelo, ovo je Božji znak, to sam vidio. I na koncu konca, onda nisu mogli ništa komunisti, ni partija, ni milicija, pa to su gonili djecu jedno po duhaništima, pa ih je ozum za u crkvu da ih zaštiti kao azil. I ovaj,
I kad ništa nisu mogli učiniti, onda su 12. kolovoza, to znam točno, mi smo išli za Homca, pješice, novaci, ja, Međugorje, tu su kubili kod pošte, bili su tu ovaj milicioneri, bilo je tu jedan autobus, tu je bio pogodi Fedor Lašić, nešto se prepirao sa milicijom i oni su taj dan zabranili pristup na brdo ukazanja i na Križevac. Jer mi smo došli tu do župnog ureda, novaci i ja, i mi smo htjeli lijevo poći prema brdo ukazanja. Kada ondje straža milicija, kaže, kome ćete vi? Pa idemo na brdo ukazanja, natrag u crkvu. Dakle, paradoks. Dakle, ne vjerujem. Dakle, milicija šalje vjernike u crkvu, a ne pušta i na brdo kazanja. Dakle, autogol. Ne znaju što čine. Da. Nisu znali. Zavo se daje autogol. Tako isto kao mi prošljamo gore prema Čorhovu, do ocu, prema Mezigorju, Vasiljima. I tu isto straže nema dalje, osim mještanima. Dakle, to je bilo 12.8. u oči gospodine. I tako su 2 godine oni nisu dali pristupa na brdu kazanja ni na ovaj nekaj Križevac. 2 pune godine. Nisu smijeli poći. Išao su na svoj rizik. Dakle, strah. A k tomu su još u to doba stavili su na 13 punktova u Međugorje, kod Međugorja, straže. Koje su, sve one koji su dolazili u Međugorje, pretresali, odnosno legitimirali. Pa jednostavno, to je bila takva šikana, takva progon vjernika, a na koncu konca ništa. Ništa svoga toga nismo mogli činiti. Jer pa onda, kad čovjek uzme te okolnosti, tu nemaš vode, nemaš restorana, nemaš kafića, nemaš ništa, nemaš smještaja nekakva, nemaš nik WC-a. Dakle, prvi javni WC napravili su oni godine 87. Nakon punih 6 godina, ljudi su išli tu, dakle, po Lukuć, odnosno po potoku, ne znam, ja zbog nužde ili zbog WC-a potreba svojih, ili tamo u duhaništa. To je bila sramota za državu. Ali što je bilo? Ja mislim da su oni bili, da su oni negdje u svoje posvijesti mislili da ne damo im ništa. Ako dođe do neke epidemije, a to je bilo upravo vrijeme kad se pojavila sida. Ako bude epidemije, zabranit ćemo karantena i ne pristupa Međugorju. Ali hvala Bogu, ovdje je sunce jako, pa prži sve, spali sve, osuši sve brzo i nema opasnosti od epidemije. E, to je bila ta, ja bih rekao, ta zamka za te ljude koji su mislili da se to sve dokinuti. Međutim, ja mislim, ako je to Božje djelo, ako je to djelo neba, to je neuništivo. I to se tako pokazalo. Čudesno. A onda Gospa je rekla da je kraljica mira i onda dolazi rat. Naravno, kada je rekla da je kraljica mira, tko je mogao razumjeti da bi mogao doći rat? Dakle, ja mislim da je već u početku Marija govorila doći rat, bit će rata. Bit će to rata. I mislim da je rekla isto tako, vidjeli se Mirjani, da će biti Hrvatska slobodna, nezavisna. Dakle, to je bilo neka slutnja, neko nagađanje. Ali mislim da je tu odlučna uloga bila također i Vatikana, odnosno Ratzingera. Naime, kad počeo kazanje, onda je, mislim, 1982. negdje u siječnju veljači osnovao biskup Žanić svoju komisiju, 4 člana plus on je bio 5, ja mislim, u toj komisiji. I ta komisija se dogovorila da tu je tako bio zaključak, tu ništa nema, odnosno nema ništa naravnoga. Tu je, mislim, bio i Freman Duganđić u toj komisiji, ali on je bio možda neko mišljenje izdvojeno. Nakon toga onda osnivao biskup Žanić drugu komisiju koja je bila puno brojnija, njih možda 15 u toj komisiji, ali ipak je to moderirao uvijek biskup Žanić koji je navodio mlinu, vodu na svoj mlin, pa je onda navodio njihove zaključke da to bude ipak na koncu konca to ništa nema. I on je s tim svojim zaključcima te komisije koja je bila, mislim, 13 protiv, 2 za, jedan bio neutralan glas.
On je pošao s tim zaključcima u Rim, kardinalu Ratzingeru, koji je bio prefekt kongregacije za nauk vjere, i ovaj ga je primio, preuzeo tu dokumentaciju, na koncu metno je, rekao bih, adaktirao i naredio je onda Kuharicu i BK Jugoslavije da osnuje novu komisiju koja se bavi Međugorjem, dakle, ipak širu, odnosno možda malo ozbiljniju. Dakle, ta komisija je onda radila do, ja sam bio tu župnik u to vrijeme još kad su dolazili Međugorje ti članovi komisije, radila je i donijela je svoju izjavu u Zadru, negdje u svibnju, godine 1991. uoči rata. I ta komisija je zaključila da se ne može ustanoviti da u Međugorju jest nešto nadnaravno. I onda, jasno, to je prihvaćeno kao stajalište te komisije, ali su rekli, doslovce su rekli, da se mora ipak voditi pastoralna skrb za hodočasi koji su u Međugorju, da se mora brinuti biskupska konferencija, da ljudi koji dolaze u Međugorje dobiju odgovarajuću pastoralnu skrb, s obzirom na sakramente, ispovjed, molitve i tako dalje. A budući da je novi biskup došao od 1993. godine, monsignor Perić, on se nije puno brinuo, šta više, on je tu za vrijeme krizme u Međugorju stvar pomalo banalizirao, nabrajao bi tu koliko ukazanja, kome sa ukazanja. Ali koncu... Fratomislave, zanimljivo je to, oprostite, ta zadarska izjava. Mnogi su je shvaćali do onoga zareza, ništa nadnaravno ne može se utvrditi. Ali zaboravljaju da je iza toga rečeno da treba pružiti pastoralnu skrb. U tom smislu, mjesni biskup bi mogao poslati svaki dan 5 svojih biskupijskih svećenika da pomažu ispovijedati, recimo. Da, to piše sada, dakle, isto tako u ovoj izjavi nakon mjesec dana. Da. Piše da mora biti, dakle, ta skrb, dakle, mora se pratiti događanje, ali toga nema. To i dalje. Znači, jednostavno, svećenici koji su svojom voljom htjeli pomoći, došli su tu ispovijedati. To su volonteri. Da, da. Dakle, ali, i dan danas je tako zapravo. Da, dakle, to je na bazi volonterstva. A ja znam, dakle, gore u Bosni, kada je Sveti Ivo u Podnilačiju, onda dobiju svi samostani napismeno koliko daje fratara taj samostan Podnilačju te dane. Dobiju obavijest, pisanu obavijest, naredbu. Da. Tako bi isto moralo biti i ovdje u Međugorju. A ovdje se izgleda samo nebo pobrinulo. Kad vidiš prije subotu, tisuće ljudi, to je bilo i Hrvata, tako isto kod časnika, pa ljudi moji, pa on traži pomoć, traži lijek svoje duši. To su kupke, to su banje velike. A došli su samo dragovoljci, što vi kažete, volonteri, da. Došli su oni koji su samo inicijativno došli. Dakle, ti ljudi koji dolaze ovdje, sad u Međugorje, oni ne traže više vidioce, oni su nebitni vidioci. Oni traže sebi, tako reći, oduška svoje duši. Oni traže jednostavno kupku za dušu. Traže lijek, da. Lijek za dušu. Da. Upravo ta činjenica da se biskup, ja bih rekao, pomalo tako možda opadaški odnosio prema Međugorju, da bi govorio da su oni štaliti vidioci, da su se bogatili, da su lažljici. Pa ja znam to, mala od Mirjanejeve vidjelice, bila je krizmanica, bila je u klupi. I ona sluša gdje on govori, da je ona mala govori, pa moja majka nije lažljivica. Moja majka ne laže. Dakle, koja je to trauma djetetu koji se na krizmu sprema da sluša protiv svoje majke govor s oltara. Ne. Tako se ne postupa. To je nepedagoški. Ali opet, na stranu to, hvala Bogu, to je već prošlo vrijeme. Budući da je onu komisiju biskupa pokojnoga Žanića kardinal Ratzinger adaptirao, onda je dao to ovome Kuhariću, budući da je i ta komisija, tako reći, zakočena ratom i prestala biti ta država, onda je opet skočio Ratzinger kao papa Benedikt 2010. i dao nalog Ruiniju,
kardinalu Camillo Ruiniju da napravi novu komisiju koja će se baviti Međugorjem, to međunarodnu komisiju. I upravo ta komisija je dala dakle, svoj ovaj glas i dala svoj izvještaj koji nikada nije objavljen. A se može naći piratski na internetu, može se naći njihov zaključak. To je 13 glasova za Međugorje, 2 protiv, jedan je bio neutralan glas. I oni su tako rekli da je prvi 7 dana autentično, nadnaravno. Šta je bilo kasnije, oni se s tim ne bave. Dakle, ipak, oni su dali naznaku da su prvi 7 dana autentični, kao nadnaravni. Pa mislim, dakle, ako su ti dani nadnaravni, onda je ipak korijen je tu nadnaravan. Što je jasno, logično. Da. Jer, kažem, ako se dokumenat sada prije mjesec dana, ta nota, ta blješka s obzirom na Međugorje i na kraljicu mira, pozove na plodove Međugorja. Pa ja se pitam taj plod, s čega se bere, koje su tu grane, koje je tu stablo, koje je tu deblo, gdje je korijen toga ploda, iz čega je on izdikao taj plod. Jel on samo rekao gdje je on pao s neba? Dakle, postoji stablo, ili ako se kada, tu su rijeke milosti. Rijeke milosti. Pa gdje je izvor te rijeke? Gdje je onaj biotop života? Gdje je taj, hajdemo recimo, jedan ovaj Dunav? On se ulijeva u Crno more kao velika rijeka. Ali započinje svoj tok u Švarcvaldu kao male potočić. Ili Neretva tamo negdje pod Maglićem. Dakle, Maglićem. Izvire kao mali potočić. Da bi bila modra u Mostaru i ušla tako u more. Ali uzmite prije našu tu bunu, koja je bio na buni, na njezinu izvoru, to je velika strma litica, ali dole je veliki izvor vode u buni. Ona je kratka, ali ulijeva se u Neretvu sa mnoštvo vode. Ja bih rekao da to je Međugorje naše. Ona je buklno kao veliki izvor, kao velika bujica iz snažnog brda i na koncu ljudi su bili tu od prvi dana nezaustavljivi. Ako je već na Petrov dan, 5. i 6. dan, milicija prebrojala više od 3000 vozila koja su išla prema Bijakovićima. Ako je gore bilo 15.000 vjernika na brdu kazanja, odakle ti, kojih je privukao? Radoznalost? Ne. Potreba. To je bio vapaj, ja mislim da je bio vapaj naroda, vapaj ove patričke zemlje, ono što mi pjevamo rodovito u adventu, u došašnju, sani dane i noć skrati, sini sunce povrati, Bogu čast na visini, a nama mir ovdje. Onda se Bog nijekao, Boga nema, Bog je šta li izmišljotina, to je bila vjera partije. Bogu čast, ljudima mir. Vrijeme je i za glazbeni predah. Pa hvala Bogu. Škrti i zemlja tvrda, tamo gdje Bog je ufanje nada, gdje čovjek svaki Bogu se moli, tamo gdje ljubav i sloga vlada. Sišla je prava kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost vode, joj ćemo svoje živote dati. Yeah.
vjeru, ufanje, ljubav. Ona nam nosi, za nas se moli, ona nam ravna putove naše, ona nam blaži sve naše boli. Sišla je k nama, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost tvoje, njom ćemo svoje živote dati. Kad briga svlada, nevolja stisne, nevolja stisne. I tad je s tobom, i tad je s tobom nebeska mati. Pruži joj ruke, pruži joj ruke, otvori srce, otvori srce. I Bog će vječni, i Bog će vječni život, život ti dati. Sišla je krala, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost vode, noj ćemo svoje živote dati. Sišla je krala, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Njoj ćemo svoje živote dati. Gost emisije Susret, dr. Fra Tomislav Pervan, tema Nota kraljica mira, dikasterija za nauk vjere o duhovnom iskustvu vezanom za Međugorje i Međugorje uopće, međugorske teme. Bili smo u onim prvim danima, godinama, povijest je to već 43 godine od te 1981. No, Fratomislave, Međugorje danas, evo usudila bih se reći, vi ste rekli da je, što znači ovo sada priznanje zapravo duhovnih plodova, ali mi smo primijetili, ako smo dobro primijetili, 2017. kada je papa imenovao apostolskog vizitatora, odnosno posebnog izaslanika najprije u osobi pokojnoga Henrika Hozera, nadbiskupa, pa kasnije kao apostolskog vizitatora, pa sada je to Aldo Cavalli nakon njegove smrti, već tada smo primijetili kao određen priznanje. 2019. kada je odobrio hodočašća, dakle odobrena hodočašća, dodatno priznanje. E sad, sa ovom odlukom, sa ovom notom kraljica mira o priznanju duhovnih plodova, pa to je, mislim, Bogu hvala da je to priznato. Ali Međugorje danas, recimo, ono u svim tim uvjetima nije se moglo razvijati. Evo, rekli smo i da su ispovjednici dolaze po svojoj dobroj volji. Oni koji neće, ne dolaze ni danas, vjerojatno. Ne znam hoće li nešto promijeniti ove odluke. Hoće li doći oni biskupi koji su to možda ne samo šutjeli, nego i negirali, ili svećenici uopće. Hoće li on nekada doći? To je stvar osobne odluke, osobnog opredjeljenja i osobnih, ja bih rekao, opcija. Ako čovjek optira za Međugorje, odnosno za blaženu djecu Mariju, za njezino prisutnost, čovjek će doći, odnosno sva će doći. Doći je svećenik, doći tako isto i biskup. Imamo biskupa iz cijelog svijeta ovdje u Međugorju, zadnjih godina. On dolaze slobodan, dolaze neuvijeno, a na koncu konca toliki su tu iskusili svoje pozicije, svoje duhovno zvanje. Imamo toliko tih svjedočanstava, toliko tih pisanih svjedočanstava, toliko knjiga koje su pisali upravo ti koji su dobili zvanje na temelju Međugorja, odnosno na temelju međugorskih ili videa, ili knjiga, ili filmova, ili svjedočanstava. Jednom riječju, ja bih rekao, Međugorje se je
do te mjere je toliko plasiralo u svijet kao nijedno drugo ukazanje. Primjer, ok, ajmo reći, Guadalupe u Meksiku je ono najveće u svijetu, tu je godišnje dođe otprilike koji 20 milijuna časnika, ali to su redovito Meksikanci, odnosno Amerikanci, nešto malo sa strane, Lourdes par milijuna, ok, iz cijeloga svijeta, ali Lourdes je vezan uz Lourdes, odnosno uz to mjesto. Imamo možda to po svijetu, te lurdske špilje, gospodin kip, tako isto je Fatima, ona je vezana više manje s Fatimu, i ovaj, te kipa i gospodin Fatimske. Ali Međugorje ima, ja bih rekao, drugu ulogu, ima ulogu evangelizacije. Ono se prostalo cijelim svijetom, upravo preko tih i videa, knjiga, i spisa, svjedočanstava, i onda tih raznih tiskanih dokumenata. Ono je postalo sve prisutno u svijetu. Međugorje više nije samo lokalni pojam ovdje u Međugorju. Ono je po cijelom svijetu, ja bih rekao, od Aljaske dole do ognjene zemlje, odnosno tamo i Oceanije, Koreje, Bliskog istoka, odnosno Libanona i cijele Europe. Pa danas imate mnoštvo vodočasnika iz Poljske. Imaju oni svoju Čenstohovu, ali dolaze u Međugorje, ja bih rekao, u velikom broju, tako isto i Ukrajinci, pa i Njemci, makar tamo crkva više manje danas. A ne bih rekao da je otišla u lijevo, ali ipak ponovno protestantizira se. Ili pak Austrija. Pa Austrija je imala tisuće raznih molitvenih zajednica, molitvenih grupa koje su nastale na tome Međugorja. To je jednostavno ono što prigovaralo da je to karizmatici. Ne. Oni nisu zanisnjaci, oni nisu fanatici, oni su jednostavno trijezni i odani. Oni mole, oni idu u crkvu, oni su, tako reći, i u crkvi su župi, prisutni, aktivni. I ja onako bih rekao, možda u slobodnom stilu, kad bi čovjek danas jednim velikim magnetom izvukao iz cijele crkve u cijelom svijetu te plodove Međugorja, šta bi ostalo u crkvi? Ja bih rekao da bi to možda ostala kostur, ništa više, dakle, bez tkiva, bez mesa. Međugorje je dalo, ja bih rekao, novi polet crkvi i kod nas, i u Hrvatskoj, a tako isto i u cijelom svijetu, i u Africi, pa i u Americi, južnoj i sjevernoj, pa onda u Europi, pa u Aziji. No nešto što je također vidljivo, evo, iako imamo još na dva kontinenta crkve identične ovoj Međugorskoj, napravljene su po uzoru na nju, po mjerama i izgledu i tako dalje, i tamo dolaze, ondje dolaze vjernici koji ne mogu tako daleko hodočastiti, ali ipak činjenica je da ovdje stalno hodočaste vjernici iz cijeloga svijeta. Na početku smo rekli današnju stvarnost, ovo je već sredina listopada, stvarnost ovih dana, sve više hodočasnika, možemo reći, infrastruktura Međugorja to već jedva prihvaća. Jedva može podnijeti. Što u tom smislu? Tu smo mi, doduše, sada je tu vizitator Aldo Cavalli, on ima mjerodavnost nad župom, na tim djelovanjima župi. Ja se tu puno ne pačam tu i dakle ne razumijem se, odnosno ne tražim nikakva uvida, ali mislim da ipak tu treba tu neke stvari staviti na temeljitije i stabilnije stupove i noge. Primjerice, ljeti je strahovito vruća, zimi je hladno, ali ipak crkva je pretjesna. I pored svega obujma ona je pretjesna i treba taj prostor vani gdje se državaju mise i pobožnosti ljeti i zimi. Treba taj prostor na neki način natkliriti, zaštititi, odnosno staviti ga u neku funkciju da bude to prihvatljivo. Ja sam bio sam počašćen da mi jedna obitelj iz Meksika platila put u Guadalupe, odnosno Mexico City, i tamo kad čovjek vidio ono crkvu, tu novu crkvu Meksičku u Guadalupe, ona mora primiti 15.000 vjernika od šale. Lourdes ima kriptu, odnosno ispod zemlje ima jedan prostor, jednu crkvu koju može primiti 25.000 sjedećih mjesta. Dakle, to treba misliti na ovaj prostor ovdje, kad vidim tu isto ovaj prostor parkinga, to je već neznatno mali. To je premalno za veliki priliv i autobusa i malih vozila. Jednom riječju,
ovdje treba misliti i općina. I pristupne isto, ceste, dakle, da. I cesta i sve ostalo, sve tu vapije za obnovom, odnosno za rekonstrukcijom. I ovaj, jer ovo više postaje pretjesno i postaje, ja bih rekao, nekada i zamorno. Ja neko znam gore počivo u crku preko ispod Križivica i tamo zapne autobus. Ne možeš desno ni lijevo. Naprijed, natrag, ne možeš proći. Ali to je stvar, to je stvar ove tehnike, odnosno te logistike. Ja mislim da je bitno je upravo to da ovdje čovjek doživljava duhovni preporod. Ja sam tu već više od 20 godina ispovjedovnici i ta ispovjedovnica je, ja bih rekao, blagoslov. To je kupka duše, to se čovjek preporađa, to čovjek doživi svoj Damask. Ja bih rekao, svatko ko dolazi tu u Međugorje, odnosno ko dođe tu da se spovedi, nije to više ona ispovjed površna. To ljudi, čovjek traži smirenje, traži odmor, traži pomoć, traži jednostavno lijek svoje duši. Čovjek se može susresti sa najneobičnijim biografijama. Ako ti dođe osoba koja je samo krštena, a već starija. Zašto? Pa možda je otac bio štarni oficir ili bio tamo u milici, bio u partiji, pa baka krstila, na koncu imaš samo krst od svega toga i onda te neko pobuče u Međugorje, dođeš tu i onda tražiš pomoć. A htjela sam propitati koliko ljudi dođu pripremljeni na ispovjedi? Dakle, tu je velika uloga vodiča u autobusima. Ima vodiča koji ljude stvarno provedu kroz ispis savjesti, protresu i pročešlja i život, i bivši život, i prošli život, i te grijehe, i na koncu, dakle, obitelji i osobne grijehe. I onda čovjek dođe tu do nekle, ja bih rekao, pripremljen. Pogotovo ako čovjek ode na brdo kazanja, pa onda ode na Križevac, pa gore, pa možda gore svoje grijehe isplače, dođe tu u ispovjedovnicu kao već pomalo skuhan, spreman. Onda samo se otvori i na koncu ti možeš učiniti, pomoći za njega, položiti ruku i reći pođi, primi Duha Božjega, pođi u miru. Onda čovjek jednostavno ili proplače ili se smije od sreće. A kada dođu nepripremljeni, uloga vas ispovjednika, kako to ide? Dakle, to je opet zavisi od dana. Ako je to vikend, onda je to bilo teško. Vikend je uvijek zagušen hodočasnicima, tako da nemaš vremena za dulji razgovor, za dulju možda obradu penitenta. Ali ako je to možda ponedjeljak, utorak ili srijeda, ovaj prvi dan u tjednu, onda ipak imaš vremena za malo dulji razgovor i za dulju molitvu i na koncu čovjek da ode stvarno rasterećen, ode preporođen. Doživi svoj Damask. Ja bih rekao, svatko od nas mora imati taj svoj Damask. Onaj usjek kad znaš tu se meni dogodilo to i to, tu me je Bog dirnuo, tu me je Bog zahvatio, na koncu moram poći novim životom u život. Inače, to sam progledao. Inače čovjek ostane uvijek ono kršćanin folkloran. Ajde, kršten, pa onda ide nekada na misu, pa onda ode nekada na ispovijed, ali onda nastavi griješiti. Ja uvijek kažem, čovječe, daj monite, prestani s time. Pa ti znaš da je psovka bogohula, da je to smrtni grijeh, da je to jednostavno bezbožnost, da je to govor bezbožnika iz tebe. Da je ono što Isus kaže, da čovjek govori ono čega je srce puno. Ako ti je srce puno zla, onda ti onosti riječi zle. Pa isto tako ja znam reći i našim tim majkama, odnosno pa i djevojkama, ako kaže, spominje džavola što nam, pa te ružne riječi, pa te ružne blude psovke, pa nemoj čovječe, pa nemoj psovati, pa zašto psuješ, zašto ti prljaš sebe i svoje usne, odnosno za oko sebe. Pa ti znaš da ti moraš sa jednom psovkom dići auto u zrak preko mobitela. To je eksplozija. Dakle, psovka svaka ima tu moć eksplozivnu u čovjekovim usnima. Odreć se toga. Prekiniš se s time, iskorači. Bićeš uvijek onaj rudimentarni vjernik ako to nosiš svojim ustima, ako kuneš, proklinješ, ako ne zanima, džavlekaš, šta ne. Pa što će ti džava u ustima? Pa neko ima previše posla.
ima previše posla. I to je ta kočnica u duhovnom životu. Ako se čovjek toga ne odrekne, tih malih sitnih psovki, tih malih sitnih ružnih riječi koje izgovaraš onako mehanički, pa ti ostaješ uvijek rudimentaran. Ostaješ uvijek negdje prikraćen, mali. Ostaješ mala biljčica. U plećaku, uvijek u plećaku. Dakle, ostaješ biljčica mala koja se nikad ne razvije. Treba se razviti u stablo vjere. Da. Pa to, komu je potrebna životna ispovijed? Pa, zapravo mnogi dođu da nisu ni svjesni, a čine životnu ispovijed, jer nisu se ispovijedali. Dakle, životna ispovijed, dakle, može biti jedna životna inventura, kad čovjek možda sabire svoj život, pa ajmo reći tamo negdje od djetinjstva, od mladosti, kad je čovjek bio i svjestan nesvjestan grijeha, pa onda činiš neške stvari koje su, za koje kasnije spoznaš da su bili grijesi, ali su te odredili možda u tom razvoju, pa kažeš, evo gospodine, izliječi to. Izliječite rane, odnosno izliječite prošlost. To je taj ovaj proces čišćenja, odnosno oslobađanja i liječenja prošloga. Da, frat Tomislave, ova velika svetišta koja su nam poznata, mjesta gospinih ukazanja, evo u Europi recimo najveća dva Lurdi Fatima, imaju svoje postaje puta križa, možda neke uzvišice obići i tako dalje, u Lurdu je posebno ono kupanje i tako. Ali Međugorje ima, stjecajem okolnosti, dva zahtjevna hodočasnička mjesta. Brdo ukazanja koje je zahtjevno zbog kamena kakav ondje jeste i to, a tek križeva sa tom visinom. I mnogi to idu, mnogi bosi idu, mnogi zapravo hodočaste pješice, čega smo također mi svjedoci u Međugorje iz udaljenih mjesta, iz Livna, Tomislav grada, Uskopja. To ima osoba koje su već i starije dobi, podnakle dobi, one se penju na križevac, odnosno i na koncu odahnu kad gore dođe pod križ, odahnu. I jednostavno možda taj svoj životni križ ostave ondje, gospodine, evo ti moj životni križ, onda dođe tu crkvu, pa predsvjeta, pa onda uspravlja oni su. I to je taj, ja bih se rekao, taj duhovni preporod koji se događa u Međugorju. Nije to onaj dernek. Da, moderno vrijeme, a takva žrtva. Da. Dakle, to više nije dernek, to više nije ono sastajanje već. To je ipak jedan duhovni proces koji se događa čovjeku i čovjek kad ide na hodočašće, onda on hodom časti, onda hodeći časti Boga, odnosno to je vjera u hodu. Ne samo u žrtvi hoda, nego i molitva. Krunica je u ruci. Da. Puno se krunica izmoli na tim dugim putovanjima. Da. Dakle, tu opet kažemo, tu je bitna uloga tih vodiča. Tih vodiča koji u autobusu za te vožnje, ono traje sat, dva, tri, pet, ili možda gore Slavonije, Baranje, 7 sati. Čovjek se tu onda pripremi za duhovno. Da. Zanimljivo je sve to u Međugorju, zanimljivo je i to što su mnogi rekli, jedan lijepi izraz, da je Međugorje natopljeno molitvom. Jako puno se u Međugorju moli. Ovo na stranu što svatko privatno moli brojne svoje molitve, postove i tako dalje, ali ono što je službeno, pa 3 sata molitve najmanje su svake večeri. Dakle, ja mislim da postoje ti prostori koji nose tu auru svetoga u sebi, auru, odnosno nabijene su tim nabojem elektricitetom molitve, odnosno duhovnog duha. Ima prostora koji su stvarno i mračni, gdje čovjek ovaj postane taman mračan, gdje čovjek nas osjeti, to je džavolsko. A ovdje ipak to ozračje koje mnogi osjete u Međugorju kada dođu prvi put, nešto ih zapljusne. Upravo kao što je bilo kod Isusa, iz njega išla sila koja liječila sve, koja liječila ljude. I čovjek je samo trebao da ga se dotakne i već bi osjetio na svom tijelu da je ozdravio. Tako isto i ovdje. Ta pobožnost taktilna, dodir. Tu, dakle, ovaj uskrsli, pa onda u crkvi, pa onda kod crkve, pa tamo, dakle, ti kipovi Blažene Djevice Marije. Sve to vezano uz pobožnost katoličku taktilnu, dodirnu.
Ovdje krunica nije suvenir, ovdje je krunica u ruci i broje se zdravo Marije. Da, hvala Bogu. Da, evo, Fratomislave, više skladbi imam običaj pustiti u emisiji. Večeras izgleda da nećemo puno u samom trajanju emisije. Nakon emisije ćemo emitirati dosta ovako nekih lijepih međugorskih skladbi našim slušateljima dobro poznatih. Jesmo li kazali dovoljno o ovoj odluci, o ovoj visokoj ocjeni, najvišoj Nihil Obstat, o noti kraljica mira, pa i o odluci dekretu u vezi s duhovnim iskustvom vezanim za Međugorje, koje je istodobno dok je išla ova konferencija za novinstvo nota kraljica mira objavio naš mjesni biskup monsignor Petar Palić. Pa hvala Bogu dok da je to tako. Ja bih rekao samo nešto o svojoj stvari, odnosno ako je već naš biskup htio da se to sve dokine, da se to proglasi sve kao ne nadnaravno, da to ništa nema nadnaravno, ja bih rekao nešto i svoju stvar. Naime, kada je ta komisija osnovana 2010. godine, onda sam zamoljen da napišem jedan mali sinopsis, jednu malu panoramu, jednu događajnicu Međugorja za određene ljude, i onda sam to napisao, sjeo sam pa sam napisao prema svom pamćenju i svoje glave šta je sve bilo prvi dana pa onda kasnije tih godina kroz Međugorje do danas, do 2010. Dakle, i to sam ja onda uručio i kardinalu Puljiću Čitluku kad imam misu 2010. za Gospodinu, Veliku Gospu. On je taj moj dopis od kojih 20 stranica uzeo svoje ruke sa sobom u Sarajevo, prošto u Sarajevo, i tamo je onda u Sarajevo to on odobrio za sebe, rekao je da je to dobra stvar. I mene je zamolio da se to prevede na talijanski jezik, taj moj uradak. I ja sam zamolio onda Fredragana u Rimu, koji je bio tada još uvijek u Rimu, da se to prevede na talijanski jezik i da se to uruči, pa sam uručio ovome kardinalu u Sarajevu i on to dao svim članovima komisije u Vatikanu. Komisija počela sa radom 7.10.2010. u jesen. On je to uručio i dan nakon ove odluke u Vatikanu, dakle petak nakon odluke u Vatikanu, ove note, ove bilješke, piše meni kardinal Puljić malu noticu, malo pisamce, dopis mali, u kojem kaže: Tomislave Misniće, hvala vam lijepa, htio bih vam zahvaliti na onom dopisu koji ste mi dali prije rada komisije, koji sam ja podijelio komisiji, članovima komisije, i kada taj kaže dopis je, kaže, preusmjerio rad komisije i stvorio preduvjete za ove odluke koje su iče čuli iz Vatikana. Dakle, ipak taj moj dopis je bio na neki način, ne bih rekao, prijelomnica. Ali upoznavanje sa stvarnošću. Da, dakle to je ona uzrečica audijatora Valtera Pars. Nek se čuje i druga strana. A ne samo jedna strana koja uvijek samo niječe, odnosno uporgava i kaže nije to ništa. Pa evo, ovo su činjenice na koncu, dakle, početka, upravo ono što sam rekao, što je bilo prije i što je bilo kasnije u životima tih vidjelaca, u životu župe, odnosno mjesta, pa da, ja bih rekao, našega naroda. I na koncu konca, ja mislim da je ipak i ta hrvatska neovisnost došla i preko Međugorja. Jer kao što je, sjetimo se da je papa Ivan Pavao II. Imao prvo putovanje u Guadalupu, u Meksiku, odnosno tamo na sjednicu njihove BK, Južnoameričke konferencije, ali je drugo putovanje imao za duhove u Poljsku. Došao u Poljsku, komunistička Poljska, nisu ga dočekali kao državnika, već on je htio doći pošto potovo. I na koncu bio za duhove, onda tamo je, tako reći, glasom, sonornim govorio, vikao, vapio, dođi duše svete, dođi na ovu zemlju. I kaže ovome sovjetski da se zemlja potresla. I to je bio, ja bih rekao, to su bile te trube jerihonske pada komunizma. 10 godina nakon toga pada Berlinski zid, pada komunizam. Tako isto Međugorje. 1991. godine, 10 godina nakon Međugorja, dolazi neovisnost Hrvatske.
ključno su neovisnost, na koji način, čijim darom. Pa ona krunica koja je bila vrat naših branitelja, ona je spasla Hrvatsku. Kad uzmem, kad čovjek uzme te naše te dečke koji su išli u rat, niko nema kacige, niko nema pancirke, niko nema ništa. Kad vidim danas ove tamo ove borce, odnosno te branitelje izraelske i ili ruske, ukrajinske, svaki ima kacigu, svaki ima prsluk, svaki ima pancirku, obučenje, a naši goloruki bez zaštitve idu u rat, sa kruncom u ratu. Pa to je to što je, ja bih rekao, spaslo nas. To nas danas može spasiti. I majke, i supruge, i sve druge koje su od kuće pratile molitvom i djeca i tako dalje. Dakle, to je taj pokret Međugorja i iz Međugorja. Jer na koncu konca, kažem, ja isto mogu reći dakle i za svoj Damask koji sam doživio pred Gospodinom, i onda nakon toga se mijenja čovjekov život, tako isto kod mnogih drugih. Pa hvala Gospodinu za svaku milost, svaki dar, da. Za sve. I da niste spomenuli sada svetoga Ivana Pavla II, spomenula bih ja, naime, već postoje i skladbe u kojima se on naziva hodočasnikom. Zaista je bio hodočasnik, toliko da. Putovanja i tako dalje, ali mnogi su u Međugorju pogotovo poznavali sve ovo što je rekao kardinal Fernandez kada je iščitavao tu notu Kraljica mira. Da. Mnoge su činjenice već ovdje ljudima poznate, da. Ali jedna činjenica mnogima nije bila poznata, da je zaista Ivan Pavao II želio doći u Međugorje, što je on rekao, obznanio kardinal Fernandez. Hvala Bogu. Da, jeste li vi to znali? Mislim, nagađalo se, pričalo se da on želi doći, da će doći u Međugorje, ali to se činilo kao nekakva priča u narodu. Dakle, ja samo znam jedno, kad je on bio u Sarajevu, ja sam bila provincijal, i kad smo došli na aerodrom, dočekat papu koji se lazi iz aviona, i dolje u zračnoj luci, idemo mi dok ga pozdravimo biskupi, pa onda provincijali, pa tako i ostali. Ispred mene ide pokojni fra Petar Anđelović, provincijal bosanski, njega pita, Ivan Pavao II, njega pita, Međugorje. Kada ne, ja već iza mene, fra Tomislav. Ja dolazim, ja kada Međugorje, dakle on se nasmijao. To je bilo vidljivo na televiziji, u emisijama, kako se papa nasmijao, ja su se nasmijao. To je bila jedna fina gesta. Ja sam njemu da uveče dao monografiju o Međugorju na večeri, tako da je bio upoznat i sa Međugorjem preko monografije koja je onda izišla u povodu 15. godišnjice ukazanja o Međugorju. Tako da, da je on sa velikim simpatijama pratio Međugorje, vjerojatno bi i došao, ali mislim da je ipak već bio fizički. Ali izrijekom je rečeno da je htio doći 94. pri dolasku u Sarajevo, međutim, da. Taj se dolazak nije ostvario 94. nije mogao zbog ratnih događanja, nego tek 97. Da. Ali on je bio mjesni biskup i je rekao da ne dolazi, jel? Tako je rekao kardinal Fernandez. Da. Evo, što reći na kraju? Nota Kraljica mira, dovoljno ime govori, jel? Dakle, možemo i uzdahnuti i oddahnuti, reći nebo hvalati. Da je konačno došao taj pravorijek, da možemo biti mirni u duši, da nismo bili na krivu putu. Gospe, hvalati. Da. Da. Hvala vam, fra Tomislave, za sve što ste nam kazali, i puno toga još bi se moglo reći, evo nismo ni glazbu puno puštali, bit će kasnije. Ali hvala vam za sve što činite za Međugorje, prije svega što sate i sate sjedite u ispovjedaonici, kao i brojni vaše kolege. Da, hvala lijepa. A dakle, ja sam toliko toga napisao i o Međugorju, ima je knjiga, ima svjedočanstva, ima i Glasnikom mira, pa onda da. Ostaje trag pisani. Da. Bogu hvala za sva dobra koja nam daje, i evo što nam je poslao svoju majku, Kraljicu mira, koja nas poziva da se obratimo, da se okrenemo k njemu. Da, hvala Isu. Da, dragi slušatelji, hvala i vama što ste bili s nama uz još jednu emisiju Susret. Hvala našem gostu fra Tomislavu Pervanu, hercegovačkom Franjevcu, bivšem provincijalu i župniku bivšem međugorskom, sada možemo reći najkraće ispovjedniku u Međugorju.
I hvala i kolegi Davoru Dragićeviću za tonsku realizaciju. Dakle, svjedok prvih dana. Od svjedok prvih dana? Da, da, to je možda najbolja riječ. Da, da, to je ipak, mislim da su rijetki koji su bili onda još uvijek živi. Da, ali nas ima? A ima nas. U puku. Ima nas u puku. Ne, ja sam bio in loko ovdje u mjestu. Da, to je da, jako važno. Evo, do nove emisije Susret, lijepo vas pozdravljamo, hvala svima, do slušanja. Pobjeći od grijeha, dotakni komadić neba, to srcu tvome treba. Ovdje nestaju strah i bol, a utjeha se budi. To molitvom potvrđuju milijuni ljudi. Dotaknuti ovdje možeš, znaj, svoj komadić neba. Zato dođi, dođi, kraljica mira poziva cijeli svijet. Na molitvu ljubav, praštanje i mira zove cijeli svijet, cijeli svijet. Djeco, očujte majčin poziv svi. Radosno odzvanjaju međugorska zvona, a glas visina nam kaže da to je ona. Dotaknuti ovdje možeš, znaj, svoj komadić neba. Zato dođi, dođi, kraljica mira poziva cijeli svijet. Na molitvu ljubav, praštanje i mir. Kraljica mira zove cijeli svijet, cijeli svijet. Djeco, očujte majčin poziv svi. Kraljica mira poziva cijeli svijet, na molitvu ljubav, praštanje i mir. Kraljica mira zove cijeli svijet, cijeli svijet. Djeco, očujte majčin poziv svi. Djeco, očujte majčin poziv svi.